Zima se bliži, dani su sve kraći, stoga je i manje svjetlosti, usto počela je i sezona grijanja, pa je suhi zrak postao svakodnevica kako ljudima, tako i sobnim biljkama u našim domovima. Kako hladni dani i promjena uvjeta ne bi značili i kraj života našem cvijeću, valja poslušati savjete cvjećara. Ono što je vani, što nam bude vani, to moramo znači unijeti ili u podrume ili u nekakve prostorije koje nisu grijane, ali da opet imaju nekakvog optimalnog svjetla. Voda znači se smanjuje tijekom zime, ne smije se puno da ne bi došlo do truljenja biljke. Tako i kod biljaka koje se nalaze u grijanim prostorijama potrebno prilagoditi zalijevanje. Nekima odgovara suprotno više vode. Sve ovisno o biljci, znači neke treba više, neke manje. To vam opet mi u cvjećarnama kažemo što je bolje za koju. Znači što se tiče svjetla, jednako tako, znači trebaju više svjetla jer su dani kraći. Iako je naravno ističe prirodna svjetlost nezamjenjiva, kada je nema pomažu i sobne svjetiljke. Osim prilagođene količine svjetlosti i vode, potrebno je pojedine biljke pravilno i obrezivati. Kada opadu listovi, cvjetovi, znači ona se reže na ovom drugom, iznad ovog drugog se odreže i tu onda istjera novu mladu stavku. Obrezivati možemo čisto ove biljke koje su vani, znači tipa lize koje bi za na godinu da nam potjeraju nove mlade. Znači dobro ih je obrezati, spremiti, jel tako? Neko to ostavi sebi u prozorima, ali znači u svakom slučaju bolje obrezati. Znači onda asparaguse isto tako, znači suhe dijelove odstraniti od biljke da bi mlade tjerale i bilo bi bujnija biljka bude na godinu. Tako je sa zimskim danima potrebno drugačije i koristiti gnojivo. Trebalo bi, ali znači opet smanjiti, znači zimski period je nekakav period mirovanja za biljku, tako da što se tiče gnojeva malo umjerenije s te strane. No svakako je moderno doba došlo i kada je riječ o održavanju cvijeća, jer prirodno gnojivo još rijetko tko koristi. Mislim da su svi prešli više manje na umjetna, ali tako i to više tekuća gnojiva, onda one u štapićima, ili tako, gdje ono već svi u po trgovinama i tako imate za kupiti baš specijalno za svaku biljku, jel, lisnatu, cvjetnu. Ako tražite nezahtjevnu biljku koja će pri sobnim temperaturama dobro uspijevati, svakako neke trebate zaobići. Anturiju treba visoku glavu u zraku i zato u stanovima ne uspijeva. Ali zato su, ako tražite biljku za zimu, ciklame pravi izbor. Prirodno vole hladniji prostor, znači maksimum im je 14-15 stupnjeva u prostoriji, tako. Zato nam često dođu pa se žale da su nam otišle biljke, ali nisu u toplom prostoru, one ne mogu biti dugo. A krunu najotpornijeg sobnog cvijeća svakako dobiva, napominje, zamija. To jesu lisnate biljke, jel tako, znači nemaju cvijeta. Tu su i ostale preporuke. Dracene, sve vrste dracena, fikusi isto prolaze. E sad, znači orhideje isto su dosta prilagodile se našem podneblju, ali dosta se dobro pokazale i zimi i ljeti. Tako je dobra vijest da domovi mogu biti puni zelenila i u zimskim danima.